kad ga razvaljamo recimo ovako sa našim običnim valjkom, koristit ćemo najobičniju strunu. Lišće koje ima jaku teksturu. Ove šare sa recimo pištoljem za vruće lijepljenje. Ovdje je jedan primjer običnog dječjeg legića, autića. Gledajte kako to lijepo ispadne, ovako trakica. Predmeti koje svi mi doma imamo, nažalost više ih ne upotrebljavamo, a vjerojatno stoje negdje u nekakvoj ladici ili kutiji od naših baka koje su rekle sigurno će vam ovo trebati. I evo, došli smo do tog trenutka da nam ovakav predmet treba. Evo gledajte, ovo je jedan podmetač za čaše koji vrlo lako će naći svoje mjesto na tržištu. Evo mi ćemo se sada poslužiti ovom ribarskom mrežom. Ovakve predmete vrlo lako i jednostavno možete raditi doslovno uz pomoć vaše djece sa alatima koji ćete naći u vašoj kuhinji.